Bratstvo je u 22. kolu prve lige Federacije BiH na domaćem terenu u komšijskom derbiju dočekalo Zvijezdu iz Gradačca. Bila je ovo jedna dobra prvenstvena utakmica u kojoj se igralo prilično otvoreno, što govori i veliki broj prilika na obje strane i pravo je čudo da nije bilo više golova. Bila je ovo i utakmica žutih kartona, 10 Bratstvo, 3 Zvijezda. Bratstvo je u utakmicu ušlo sa imperativom pobjede nakon 2 vezana poraza. Na drugoj strani je bila jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi i bilo je jasno da domaćine očekuje težak zadatak. Da se radi o ozbiljnoj ekipi, Zvijezda je pokazala već u 3. minuti kada je opasno zaprijetio Osmić, ali Divković je siguran. Na drugoj strani u 11. minuti Mujkić biva u 100% prilici. Sjajna akcija, Vehabović je uposlio Mujkića koji obilazi golmana Prljaču, ali iskosa sa lijeve strane pogađa vanjski dio mreže. Samo 3 minuta kasnije nova 100% prilika za domaće. Kahrimanović je odlično šutirao iz slobodnog udarca, Prljača brani, a lopta se odbija na nogu Čakara koji sa nekih metar loptu šalje preko gola. Nakon otvorenog i zanimljivog početka slijedi zatišje i borba na sredini terena sve do 33. minute kada gosti ponovno prijete, ali odličan je bio Divković. Prvo poluvrijeme je zaključeno opasnim pokušajem Hasića sa distance, ali lopta odlazi pored gola. U nastavku prvi prijete gosti u 51. minuti. Po desnoj strani je prošao Cvijanović i dao povratnu loptu pred gol Bratstva, ali na sreću domaćih Hevešević slabo šutira iz dobre prilike. Igrala se 55. minuta kada je nakon jedne duge akcije Bratstva lopta došla do najopasnijeg domaćeg igrača i najboljeg strijelca lige Mujkića, kojeg je pred golom oborio jedan igrač Zvijezde. Bio je to nesmotren start i sudija je pokazao na bijelu tačku. Niko se nije bunio. Mujkić se prihvatio posla te poslao Prljaču u jednu, a loptu u drugu stranu za ispostavit će se konačnih 1:0. Bio mu je ovo 14. gol u sezoni. Nakon vođstva, Bratstvo je kontrolisalo igru na sredini terena, a gosti su djelovali jalovo i nisu imali previše opasnih akcija i prilika iz kojih bi zaprijetili Divkoviću. Bilježimo tek u 71. minuti gužvu pred golom Bratstva, ali bez promjene rezultata. Domaći su imali nekoliko opasnih akcija, ali nisu previše atakovali jer su imali pozitivan rezultat. Na kraju je susret završen sa 1:0 za 10. prvenstvenu pobjedu i 33 osvojena boda. Bratstvo je druga najefikasnija ekipa u ligi sa 36 postignutih golova. Prva je Sloga sa 43.